oporba u Saboru aktualizirala pitanje istražnog povjerenstva za Agrokor, Ivan Lovrinović otišao korak dalje i ustvrdio kako je Agrokor trenutno najveći sigurnosni problem u Hrvatskoj. Potpisan ugovor vrijedan 480 tisuća kuna za modernizaciju javne rasvjete u vukovarskom prigradskom naselju Sotin. Slakovčani prigodnim programom obilježili tužnu obljetnicu progonstva i stradanje civila i branitelja koje se dogodilo na današnji dan. Teškog naoružanja u Slakovcima su bile, da vam iskreno kažem, dvije zolje, s kojima smo mi branili napad od 47 tenkova. Fabijan Kapular, novi načelnik policijske uprave Vukovarsko-Srijemske. Vukovar, 15. grad u Hrvatskoj koji je uveo sustav javnih bicikala. Dobar vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Iako su danas u Saboru svi jednoglasno hvalili prijedlog zakona o reviziji kojim se reorganizira sustav javnog nadzora revizije, oporbenjaci nisu propustili priliku da aktualiziraju pitanje istražnog povjerenstva za Agrokor. Više donosimo u pregledu važnih vijesti dana. Saborski zastupnik stranke Promijenimo Hrvatsku Ivan Lovrinović ustvrdio je u Saboru kako je Agrokor trenutno najveći sigurnosni problem u Hrvatskoj i pozvao premijera Andreja Plenkovića ili potpredsjednicu vlade Martinu Dalić da u mirnom tonu kažu koliko je stranaca podnijelo tužbe protiv Hrvatske u slučaju Agrokor. Proučavao sam nadležnosti Sigurnosno-obavještajne agencije i vidio da su dužni raditi analize o prijetnjama, a nije napravljena provjera onoga što se događa u Agrokoru. Možda SOA nema ni ljude za to, a ako su imali, možda su smatrali da to nije toliki problem za Hrvatsku, rekao je Lovrinović nakon stanke koju je zatražio u Saboru. Uvjeren je kako je masovno iseljavanje iz Slavonije povezano s proizvodnim tvrtkama iz sustava koncerna Agrokor na tom području. Hrvatski drvni klaster prepoznao je i podržao nastojanja grada Vukovara u privlačenju investitora s područja drvne industrije. Kako je priopćeno, Hrvatski drvni klaster pozdravlja daljnja ulaganja u sektor, posebno iz razloga što su sva tri subjekta koja su iskazala interes za ulaganjem članice klastera. Ulaganje su motor sektora i svake godine naše tvrtke ulože preko 110 milijuna eura kroz redovita tehnološka ulaganja, dok se u preradi drva trenutno realiziraju mnogobrojni kapitalni projekti vrijednosti između 10 i 70 milijuna eura, istaknuo je Marijan Kavran, direktor klastera, dodavši kako se, nažalost, cijeli slučaj s ulaganjem u Vukovar pretvorio u političko pitanje, bez da su prethodno rasvjetljeni i pojašnjeni svi ulagački detalji. Klaster predlaže izradu stručne analize, odnosno ulagačke podloge, koja će uzeti u obzir kadrovske potencijale, postojeće sirovinske resurse i tržišne parametre. Matica umirovljenika Hrvatske pozvala je vladu da hitno promijeni formulu za usklađivanje mirovina jer je sadašnjim načinom praćanja rasta plaća i potrošačkih cijena najveći broj umirovljenika doveden u zonu siromaštva, a samo ovogodišnje mirovine zaostaju 2,55% u odnosu na rast plaća, što je najlošiji godišnji rezultat u zadnjih 18 godina. Ne možemo dozvoliti da se manipulacijama statistikom najlošiji rezultat prikazuje kao najbolji i da se tako nastavlja osiromašivanje pripadnika najstarije generacije, upozorili su danas priopćenjem iz Matice. Umirovljenici tvrde da su od 1. siječnja 1999. godine, od kada se primjenjuje model usklađivanja, mirovine zaostale za rastom plaća za čak 13,84%. Time su hrvatske mirovine svedene na samo 38,5% prosječne plaće, što je, upozoravaju, na samom dnu evropskih zemalja. Procijepljenost djece u Hrvatskoj upaduje u zadnjih 5 godina, prvenstveno u predškolskoj dobi. Do prije 6 godina protiv ospica, rubeole i zaušnjaka bilo je cijepljeno 95% djece, a sada ih je 89,7%. Upozorio je na okruglom stolu cijepljenje činjenicama protiv mitova voditelj službe za epidemiju zaraznih bolesti u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo Bernard Kajić. Pad broja cijepljene djece dogodio se prvi put u 30 godina jer je procijepljenost od 1980.
80-ih godina kontinuirano rasla, istaknuo je Kajić na skupu u organizaciji Koalicije udruga u zdravstvu. Najveći pad procijepljenosti djece protiv ospica, rubeola i zaušnjaka zabilježen je u Dubrovačko-neretvanskoj i Splitsko-dalmatinskoj županiji, a prilično je zamjetan pad i u Primorsko-goranskoj i Osječko-baranjskoj županiji. Tek nešto manje od 480 tisuća kuna vrijednost je danas potpisanog ugovora koji se odnosi na modernizaciju javne rasvjete u vukovarskom prigradskom naselju Sotin. Ugovor su potpisali vukovarski gradonačelnik Ivan Penava i predstavnik vinkovačke tvrtke izvođača radova Igor Gali. U konkretnom slučaju riječ je zapravo o nastavku projekta modernizacija javne rasvjete grada Vukovara. Jedan od ciljeva ovog višestruko korisnog projekta je poboljšanje energetske učinkovitosti javne rasvjete vukovarskog prigradskog naselja Sotin, koje će donijeti smanjenje potrošnje električne energije, a ujedno i povećanje sigurnosti prometa na državnoj cesti D2. I na kraju krajeva, naravno, puno manje ekološko svjetlosno zagađenje, znači u pogledu raspršivanja svjetlosti u okolni prostor, znači ona će biti fokusirana, usmjerena na površine na koje treba biti, i to je, evo, jedna stvarno dobra priča u nizu zapravo koje pričamo iz grada Vukovara u pogledu privlačenja sredstava u grad Vukovar. Slovom potpisanog ugovora, izvođač radova demontirat će 150-ak postojećih neučinkovitih svjetiljki i njihovih lukova, te na postojeće stupove postaviti 188 novih rasvjetnih tijela, čime će biti modernizirano točno 8885 metara javne rasvjete u naselju Sotin. Ovo nije prvi projekt koji mi radimo kao firma Polion na modernizaciji javne rasvjete za grad Vukovar. Do sad smo uspješno odradili sve projekte, nadam se da ćemo i ovaj. U konkretnom slučaju riječ je zapravo o nastavku projekta modernizacija javne rasvjete grada Vukovara, a sotinski projekt vrijedan je točno 479.350 kuna. Od čega je minimalno, znači 70% sufinanciranje, odnosno financiranje od strane Ministarstva regionalnog razvoja. Zašto kažem minimalno? Zato što smo u razgovorima da čak se taj postotak još i podigne. Za kraj još samo informacija o tome da će sotinske ulice modernizirano biti osvjetljene u roku od 2 mjeseca nakon uvođenja izvođača u posao. Mještani Slakovaca te učenici Slakovačke osnovne škole, predstavnici stradalničkih udruga, općine Stari Jankovci, grada Otoka, Vukovarsko-srijemske županije i drugi, prigodnim programom obilježili su tužnu obljetnicu progonstva i stradanje civila i branitelja, koje se dogodilo na današnji dan 1991. godine. Slakovci su još jedno od slavonskih mjesta u kojem su počinjeni zločini ostali bez osude i koje još uvijek traže svoje nestale. Isto tako, Slakovci su danas selo sa sve manje stanovnika, stoga su i danas na tu temu poslane jasne poruke. Dolaskom rujna krenu ove godine već 26. obljetnice okupacije jednog, drugog, trećeg slavonskog mjesta i tako sve do Vukovara pa dalje. Slakovci su bili među prvima. Naoružani prije za lov nego za borbu s trećom vojnom silom Europe, mještani su dolijevali koliko su mogli, služeći se pritom često maštom i trikovima. Prisjeća se jedan od slakovačkih branitelja Anđelko Gelo. Od samih teškog naoružanja u Slakovcima su bile, da vam iskreno kažem, dvije zolje s kojima smo mi branili napad od 47 tenkova. Onda se možete misliti koliko je naša snaga bila. Ali mi smo imali neko zastrašivanje, na primjer, oni kad su prolazili, pa mi smo sakrivali pod nekim ceradama, pravili smo kao da su to neke cijevi, da su to haubice, da su to... Tako da su oni malo nas i bojali. Okruženim mjestima s pretežno srpskim i dobro naoružanim stanovništvom bilo je vidljivo da neće dugo izdržati. Dobro su znali, posebice nakon sudbine Berka, što bi ulazak okupatora u selo značio i za civile i za branitelje. Tad je nastao most spasa prema Otoku, kojeg su zajedničkim snagama izgradili Slakovčani i Otočani, koji su k sebi kasnije primili izbjegle obitelji. Kad je agresor u selo, normalno, panika je zavladala, bilo je straha i svega. Uglavnom, mi smo do tada već uspjeli našu žene, djecu i starce evakuirati preko pontona koji je bio sagrađen ovdje, kojeg smo mi Slakovčani i Otočani, kojima se ovim putem zahvaljujem jako puno na toj potpori, jer Otočani su bili na spas. Oni mješteni koji su ostali u sravnjenom selu po točnoj slutnji stradali su čim je agresor stupio u selo. Zlostavljani su, odvođeni, ubijani. Tukli su ih, ljude su, gospodin Matu Žalić su izboli nožem, ajmo reći, mislim da negdje preko 30 izboda imao uboda na sebi to.
Zločini su to koje 26 godina ne može isprati, zaključuje Anđelko razmišljanja svojih sumještana s kojima se i ove obljetnice u mjesnoj crkvi pomolio za slakovačke žrtve i njihove bližnje, kojima je pomoć itekako potrebna. Zato sam slobodan danas iznijeti pred vas, koji to možete, prijedlog da na lokalnoj razini, na razini općine, imamo centar za žrtve rata. Tuga i suza obitelji kod središnjeg spomenika gdje je nastavljeno obilježavanje stradanja. Grozno. I dan. Danas mi je uvek grozno. Vrijeme ne liječi rano. Ne liječi, ima. Svaki dan mi ovaj uvek je grozan. Grozan jako. Cvijeće, svijeće i molitva ono je što jedino mogu dati svojim najdražima kojih nema. A upravo uspomena njih i zbog onih koji su nakon njih došli, Slakovci moraju postati mjesto ostanka, a ne odlaska. Prije 170 godina su Slakovci imali više stanovnika nego danas. I pitam se da li je to ono zašto su 1991. 29 Slakovčana dali najvrijednije od sebe, dali svoje živote. I ovo je jedan vapaj. Ovo se dogodilo 91. egzodus ljudi, događa nam se egzodus ljudi i trenutno. Utjecaj je jedan drugi, ekonomski prije svega, i moramo naći rješenje da zaustavimo odlazak ljudi sa ovog područja. Jer Hrvatska će biti jaka koliko budu i rubni dijelovi Hrvatske jaki. Jakosti posebno treba mještanima tih rubnih dijelova, ovoga puta Slakovaca. Mnogi odlaze, a oni koji su jedini sigurni u ostanak su obitelji ubijenih, jer i dalje tragaju za pravdom. Iako je postojao anonimni telefon za dojavu o grobnicama i počiniteljima, već dugo više nije vijest da on nikada nije zazvonio. Niti je itko procesuiran za zločine počinjene u Slakovcima. A u policijskoj upravi Vukovarsko-srijemskoj Željko Prša, zamjenik glavnog ravnatelja policije, predstavio je novo izabranog načelnika, ujedno i donedavnog zamjenika načelnika Fabijana Kapulara, koji je na tom mjestu zamijenio prethodnika Miru Bradića. Dugogodišnjeg policijskog djelatnika predložio je glavni ravnatelj policije Nikola Milina, a imenovao ga je ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. U 18 policijskih uprava diljem Republike Hrvatske na petogodišnji mandat izabrani su novi načelnici, a na tu poziciju u policijskoj upravi Vukovarsko-srijemskoj zasjeo je Fabijan Kapular. Diplomirani kriminalist i magistar znanosti u policiji od 1991. godine. Višestruko je odlikovan za djelovanje tijekom Domovinskog rata. Dugo sam u policijskoj službi, prošao sam puno stepenica tijekom policijske karijere i dobro poznajem sustav kako funkcionira. Nastojat ću da unaprijedim sustav i da stanje sigurnosti policijske uprave Vukovarsko-srijemske podignemo na jednu višu razinu. Zamjenik ravnatelja policije Željko Prša, zadovoljan izborom, obećao je barem korak naprijed u odnosu s građanima, s naglaskom na proaktivnost. Pokušat ćemo izgraditi još bolji odnos povjerenja sa građanima nego što ga imamo do sada. Pokušat ćemo kao policija biti što više proaktivni kako bi u onoj najnužnijoj mjeri bili represivni. Ne, danas se doživljava kao represivni aparat. Za ovu poziciju bilo je potrebno ispuniti određene uvjete. Uvjeti za načelnika policijske uprave su bili 15 godina radnog iskustva, od toga najmanje 10 godina na rukovodećim poslovima u policiji i zvanje policijskog savjetnika. Te uvjete ispunio je dugogodišnji policijski djelatnik koji, s obzirom na dugogodišnje iskustvo, dobro poznaje sustav i resurse s kojima raspolaže. Raduje to i njegove nadređene. Načelnik policijske uprave je jedna od najzahtjevnijih rukovodnih pozicija u ravnateljstvu policije, koja zahtjeva njegov ovako veliki angažman zajedno sa svojim najbližim rukovodnim timom. Ali mi mislimo da je to apsolutno gospodin Kapular u stanju, da je sigurno sposoban da ovaj sustav naše policije u policijskoj upravi Vukovarsko-srijemskoj učini funkcionalnim, stabilnim i jačim. Počašćen novom funkcijom, istovremeno je svjestan da ga čeka veliki posao sljedećih 5 godina. Hvala još jednom Ministarstvu unutarnjih poslova što je mene izabralo i što mi je omogućilo da obavljam ovu časnu, istovremeno odgovornu i tešku dužnost. Neću iznevjeriti one koji su mi dali povjerenje.
Vukovar je 15. grad u Hrvatskoj koji je uveo sustav javnih bicikala. Riječ je o najzelenijem, najzdravijem i cjenovno najpovoljnijem obliku javnog gradskog prijevoza koji je u potpunosti usklađen s direktivama Europske unije te vizijom i planovima grada Vukovara vezanim za održiv razvoj. Novi ovo smjer razvoja grada, kako u ekološkom, tako i u turističkom smislu. Na jednoj od dvije biciklističke stanice u središtu grada i kod dvoranskog plivališta u Borovu naselju, građani Vukovara po novome mogu unajmiti bicikl. Imate 79 kuna godišnje članarine, registrirate se na www.nextbike.hr i tih 79 kuna kasnije koristite kao kredit za najam bicikala, pri čemu svaki dan, 365 dana u godini, prvih 30 minuta je gratis i tek ako se vozite dulje od 30 minuta, zaračunava vam se 8 kuna po satu. I to ne je ekstra, nego taj kredit početni od 79 kuna se troši. Vukovarci za sada na raspolaganju imaju 10 javnih bicikala. Moram reći da smo kao grad milijune kuna uložili u protekle 3 godine u razvoj biciklističke mreže diljem Vukovara, da je, usudio bi se reći, desetljećima stari san povezivanja Vukovaraca, stari san povezivanja Borova naselja i Vukovara u fazi realizacije u suradnji sa Hrvatskim cestama. Bio je to preduvjet za ostvarenje ovakvog jednog sustava koji je u svijetu već nadaleko poznat, a čijim se korištenjem koncentracija ugljičnog dioksida svodi na minimum. Osim što je dobro voziti bicikl u sferi ekologije i zdravlja, vodstvo grada je uzelo u obzir razvoj turizma. Grad Vukovar kao destinaciju posjećuju uglavnom grupni posjeti, autobusi koji su vezani onda za nekakve organizirane obilaske naših atrakcija. Mjesta. Ovako na ovaj način ćemo im pružiti naravno mogućnost da obilaze grad, da obilaze atrakcije samostalno prema svojim afinitetima. Tako da se ja nadam i sasvim sam siguran da ćemo s ovim projektom, ako ne već u prvim danima, izazvati učinak kod starijih Vukovaraca, svakako putem održavanja ovog sustava, ulaganja u njega i osiguravanja da on opstane u gradu Vukovaru, razviti svijest i navike kod naših mlađih sugrađana. Vukovar je 15. grad u Hrvatskoj, no prvi na istoku zemlje koji je uveo ovaj najzeleniji i najzdraviji oblik javnog gradskog prijevoza. Inače, uvođenje sustava javnih bicikala u grad Vukovar financirali su grad Vukovar i Hrvatska turistička zajednica. Projekt je vrijedan 167 tisuća kuna. Na inicijativu Doma zdravlja, grad Vukovar uključio se u preventivni program u dentalnoj medicini koji će se provoditi u dječjim vrtićima na području grada Vukovara. Predviđeno trajanje programa je 5 godina, a u tom razdoblju bit će evidentirano stanje zdravlja zubi i usne šupljine polaznika dječjih vrtića u dobi od 3 godine do polaska u školu. Cilj projekta je promicanje oralnog zdravlja, zdravstvene edukacije i zdravstvene zaštite koja se poduzima da se unaprijedi zdravlje djece uz njihovo aktivno sudjelovanje. Prvi korak u provođenju preventivnog programa je nabava četkica i zubnih pasti za djecu u predškolskim ustanovama grada Vukovara. Zubi, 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 sad ne bole zubi. Ukrotiti strah od zubara i poboljšati zdravlje usne šupljine cilj je spomenutog projekta, jer Hrvatska u Europskoj uniji zauzima posljednje mjesto po zdravlju usne šupljine. Mališani vukovarskih dječjih vrtića znaju kako se peru zubi. A znaš li ti kako se peru zubi? Kako se peru, hoćeš mi pokazati? I ti tako svaki dan pereš zube? Koliko puta na dan? Noć i dan. Noć i dan? Ali samo što mi je malo puko zub. Jel te bolilo? Ne, imam još malo, puko mi je zub i ne smijem ga dirati. Mogu vam samo reći da Hrvatska je na zadnjem mjestu u Europi po broju, bolesti u dentalnoj medicini. Znači, to nas je malo ponukalo da napravimo jedan projekat, program preventivne zaštite. Najbolja zaštita je kad krenemo od najmlađe dobi, pa imamo taj program smo napravili u nekoliko faza. Prva je i dobnih skupina od 3 do 6 i od 6 do 14.
Inače, ovaj dentalni projekt trajat će 5 godina. Da je priča oko zdravlja usne šupljine u Vukovaru još ranije dobila svoju putanju, svjedok je osnivač startupa Saša Salamon, koji je djeci prezentirao zanimljiv način pranja zubi. Brašić je pametna igračka koja se montira na bilo koju četkicu za zube i spaja se sa pametnim telefonom ili tabletom. I tako dok djeca zapravo četkaju zube, oni zapravo igraju igricu. Odnosno, iz njihove perspektive igraju igricu, pa usput četkaju zube. Cilj dentalnog projekta je promicanje oralnog zdravlja, zdravstvene edukacije i zdravstvene zaštite, koja se poduzima da se unaprijedi zdravlje djece uz njihovo aktivno sudjelovanje. Zajedničkim djelovanjem moguće je u dječjim vrtićima ostvariti ciljeve programa zaštite oralnog zdravlja, kojim će se stvoriti pravilni stavovi djece o zdravlju kroz rano usvajanje prevencije. Za 5 godina sam siguran da Vukovar i ovo područje gdje dom zdravlja ima svoje ambulante neće imati više toliko karijesa. Prvi korak kako potaknuti djecu u najranijoj dobi na brigu o zdravlju usne šupljine postignut je podjelom četkica i zubne paste djeci vukovarskih vrtića. Želimo prvenstveno znači kod evo najmlađih naših sugrađana razviti ovu svijest kako bi što manje morali posjećivati stomatologe, a njihovi zubi bili što zdraviji. Tako će četkice i zubne paste dobiti gotovo 700 djece s područja grada. I bilo je ovo sve u Dnevniku. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.